Organizatore Battleshipa Fiume ili svjetskog prvenstva u društvenoj igri potapanje brodova, Sunce je drugu godinu za redom odlučilo počastiti svojom prisutnošću, omogućivši im još jednom da ovom jedinstvenom manifestacijom u blizini lansirne stanice Torpeda ukažu na potrebu hitne sanacije tog vrijednog spomenika riječke industrijske baštine. Battleship Fiume je jedna suluda ideja nastala u jednom druženju i zapravo smo shvatili da je jako dobra ideja jer je Rijeka pionir Torpeda, Rijeka je promijenila nešto u svijetu, ima nešto prvo u svijetu i zapravo cilj ove manifestacije je da što više javnosti, zapravo da u javnost ubacimo priču da treba očuvati našu industrijsku baštinu. Battleship Fiume je zapravo najjednostavnije svjetsko prvenstvo u jedno od najpoznatijih društvenih igara potapanju brodova. A organizatori su nam otkrili kako su došli na ovu nesvakidašnju ideju. Na ideju sam došao zapravo slučajno, bilo je jedno druženje, gledali smo kod jednoga od nas utakmicu Rijeke, okupili se i sad išla je priča kao šta Rijeka ima posebno i drugačije od drugih gradova i onda smo došli na to da je to jedino što imamo prvi na svijetu je jedino lansirna stanica i onda sam izvalio doslovno, ajmo igrati potapanje brodova. Uslijedilo je pitanje gdje, a ja sam rekao na originalnoj lokaciji. I tako je to doslovno u 2,5 mjeseca, to je bilo polovinom 7. mjeseca prošle godine, ajmo reći 3 mjeseca je prošlo do prvoga natjecanja i onda je priča zaživjela na način da evo, došli smo do drugog izdanja, proširenog, povećanog, sa dodatnim sadržajima, a idemo i dalje, napravit ćemo nešto što se zove Industrijska olimpijada u narednim godinama. Lijepo vrijeme i želja za zabavom privukli su velik broj natjecatelja, od djece pa do onih starije životne dobi. Svi su se oni htjeli okušati u ovoj zanimljivoj, svjetski poznatoj društvenoj igri. Prvo, super igra koju smo zaboravili iz mladih dana, drugo, ovdje vidim još i kareti, štukalnice, to je nekako poveznica sa mojim djetinjstvom. Lokacija odlična, vrijeme, drugu godinu za redom lijepo, organizacija super, mislim da je ovo jedna lijepa stvar. Žao mi da se ove godine osobno ne stignem takmičiti jer imam obaveza, tako da sam samo došao pogledat, malo uživat, pola sata na suncu pa idem dalje, međutim puna podrška ovom projektu. Potapanje brodova je logička slagalica nastala u Argentini gdje se prvi put pojavila 1982. godine u jednom njihovom časopisu. Ipak u svijetu je postala poznata tek 10 godina poslije, nakon međunarodne premijere na prvom svjetskom prvenstvu u slagalicama održanom u New Yorku. Pa vrlo jednostavno, polje 10x10, razmjeste se brodovi, sve ukupno, ne znam ni sam više koliko brodića ima, razmjeste se brodiće i naizmjenične dva igrača pogađaju u poziciju brodova. Više manje svi znaju tu igru i svi su kratili školske dane tom igrom i zapravo, pošto Rijeka ima nešto tako što je, čime je upisana na kartu svijeta po pitanju industrijske baštine, mislim da to ne treba zaboraviti i mislim da to treba revitalizirati i iskoristiti. Organizatori su se potrudili i osmislili bogat i zanimljiv program, pa su se osim u potapanju brodova okupljeni mogli okušati u raznim drugim davno zaboravljenim aktivnostima, ali i naučiti nešto novo. Imamo model lansirne stanice ne u ovako derutnom stanju, već u stanju kako bi trebala biti. Prikazat ćemo film Bernardina Modrića o Torpedu, imamo virtualnu izložbu koju nam daje Muzej grada Rijeke. I oko 13:30 se održava finale prvenstva u podvodnom igranju potapanja brodova koje ćemo uživo prenositi isto tamo u prostoru galerije naše. Ima pojest popit, ima za djecu svega, ima za starce, odrasle, tako da umirovljenici mogu gledati onako razočarani na što im sad liči firma koju su nekad radili, a mladi se mogu pitati kako to uopće stoji. U prostorima veletržnice Ribe je u suradnji s Pomorskim i povijesnim muzejem Hrvatskog primorja te muzejem grada Rijeke posjetiteljima predstavljena izložba originalnih dijelova Torpeda te pravi Torpedo koji je sve donedavno ležao na morskom dnu. Izložili smo i fotografije i razne dijelove Torpeda, zapravo imamo ovaj torpedni motor koji je izvadio muzej grada Rijeke i model Torpeda, a mi smo izložili fotografije i tekstove o samom proizvodnji Torpeda. Na ovom stolu su žiroskop, upaljači, dubinske sprave od različitih Torpeda. Međutim, najzanimljivija stvar je možda ovaj žiroskop riječkog Torpeda koji je napravljen ovdje u Rijeci i dokumentacija od njega. Znači, kompletno postoji datum kad je proizveden, na koji način funkcionira, koliko ima okretaja, znači, ajmo reći sve kako je napravljeno u dionici. Dalje, tu su upaljači riječkih torpeda, ruskih torpeda, imamo i žiroskop-američkog torpeda i ruskog torpeda, imamo nacrte, originalne nacrte riječkog torpeda, također imamo i neke dijelove opet ruskih i američkog torpeda koji se mogu ovdje jedino vidjeti, drugdje nisu nigdje izloženi. Osim radionica karete i štukalnica, veliku je pažnju privlačila i radionica 3D printanja, organizirana u suradnji s gradskom knjižnicom. Mi smo iz Gradske knjižnice Rijeka i ono što radimo i tamo, igramo se sa djecom, sa mladima, to radimo i ovdje, tako da konkretno s obzirom na priliku printamo male barčice, torpeda, podmornice, sve ono što je prikladno za ovu priču o torpedu. Pa postupak je jednostavan, ovo su zapravo oni početnički 3D printeri koji rade sa plastikom i od nje naprave vrlo brzo model onoga što ste isplanirali napraviti. A jedna od posebnosti ovogodišnjeg natjecanja u potapanju brodova svakako je bila njegov međunarodni karakter, s obzirom da su prijave stizale iz Švicarske, Francuske, Norveške, Austrije, pa čak i iz daleke Australije i Kanade, što samo još jednom potvrđuje da se dobar glas, odnosno dobra namjera, daleko čuje. A pobjednik ovogodišnjeg natjecanja u potapanju brodova 10-godišnji je Dominik Marović iz Kostrene, koji je tako postao i novi vlasnik prijelaznog pehara. Budući da je prvenstvo i prošle godine osvojilo dijete, ostaje nam samo za konstatirati da očito sreća više prati malene, što je i u redu, jer potapanje brodova ipak još uvijek najviše igraju djeca.